ovo je opasna stvar. Ovo je paragliding koji... Ne znate, to jest onaj bungee jumping, a ne znate kom drži ovaj uže. To kad dođete tu, to je slično kao da idete skoči s mosta, ali niste sigurni ko drži uže, jer vi ne vidite to ko drži uže. Kod mene. Ne vidite. Mi Boga ne vidimo, možete ga osjetiti, ali ga ne vidite. I to je opasno. Vi skočite, dođete tu i skočite u nešto što niste uopće sigurni. Dakle, vi ovdje morate ili vjerovati meni ili ne vjerovati. Ako meni povjerujete to što vam kažem i ako se stvari počnu dešavati, onda ste skočili, gotovo je. Ako ne vjerujete gore onome ko vam drži onu špagu, može biti problem. Onda je bolje ne doći. Zato ste vi pokušali danas to izbjeći. Podsvjesno. Nesvjesno, ne zato što ste vi... A ja sam pitala sam možda dobila temperaturu radi toga, iskreno, jeste. Ne radi onog šefa. jeste, znate zašto? Zato što ste morali... to se desilo jučer, vaš proces je pokrenuo još jučer na poslu. A danas niste htjeli doći zato što iznutra osjećate otpor prema tome, jer se ne želite svojiti sa sobom.